interesi županije kada je u pitanju razvoj gospodarstva i poduzetništva. Ja sam se bio kandidirao za gradonačelnika grada Širokog Brijega s Mirom Kraljevićem. Svjestan sam da ga nisam mogao pobijediti. Međutim, želio sam da se stvori malo pluralizma na političkoj sceni. Možda je to čak Miri Kraljeviću bilo dobro, ali ako sam ja ušao u tu priču, ja sam morao imati neku priču. Prema tome, jedna od glavnih stvari koju sam ja potencirao i tražio, to je da se povise plaće u privatnom sektoru. Mene, da vam pravo kažem, toliko ne interesira javni sektor. Oni imaju plaće kakve imaju. Oni su osigurani, zdravstveno, socijalno. Oni se bore za svoja prava i mogu vam reći da su jako organizirani. Međutim, što ćemo sa privatnosti? Recimo, imamo namise, imamo ove firme. Plaće su im možda do 700 maraka. Marija, ovaj vaš kolega iz Viteza, sjedio je samo s Antonijom nedavno iz Viteza. Ja vidim koliko imaju radnici u FIS Vitezu, kažu on 400-500 maraka. To je mene ponukalo da se tu nešto mijenja. Ja znam što je Butni sad napomenio. A da se vratimo mi malo na pitanje, koji su strateški interesi županije kada je u pitanju razvoj gospodarstva i poduzetništva? Što to vi imate u županiji Zapadna Hercegovina? Ovo da nisam shvatio. Ja sam shvatio kao pitanje kako poboljšati ekonomski položaj. A što se tiče županije, strateški interes, pa ima ona strateški interesa koliko god vi hoćete. Po mene jedan od glavnih strateških interesa je vratiti, oživjeti proizvodnju i zašto autohtoni sorti duhana. Ja sam pribavio zakon o duhanu Bosne i Hercegovine i proštao sam od pada do ž. Znam koji su uvjeti da sadi duhan. Niko ne smije saditi jednu stabljiku duhana ako nema unaprijed potpisan ugovor sa otkupljivačem duhana. I mi smo opet branitelji uspostavili sa Orašem, otkupnom stanicom. Određenu suradnju, imali smo određene sastanke. Da i tu spasimo branitelji. I oni su rekli koliko ga god vi proizvedete, mi ćemo ga otkupiti. Koju cijenu nudite, kaže 3,5 marke i ljudi naši neće. Dakle, naša županija, svi znaju, sve su duhanske stanice uništene i zapaljene. Od više puta. Nije bilo dovoljno jednom zapaliti duhansku stanicu, vi više puta su je palili. Zašto se to dogodilo? Postoje veliki svjetski igrači, konzorciji tipa Philip Morris i američka jedna, koji su sve ovdje pokupovali. Nedavno je Milije objavljivao, objavljivano je reportaže ko je uništio duhan u Hercegovini. Ja vam tvrdim, duhan Hercegovini može živjeti. Svi smo ga sadili. To je krvav novac. I ja sam ga sadio kao dijete. Ali tvrdim vam, i sad može se saditi. Ali dajte ljudima cijenu. Kolika je ta cijena? Cijena je prikladna. Suha, lista, kilogram, 10 do 12 maraka zadovoljavajuća ljudima. Oni to ne daju. Zašto ne daju? Da je ovdje Ćosić ili njihov predstavnik. Ja bih rekao, zašto ne oživite jednu otkupnu stanicu duhana? Krvav je to novac, opet ponavljam, ali tvrdim vam da bi ga i ja sadio bar 5000, da bi malo poboljšao standard. I ljudi bi ga sadili, manje višli vani, ali oni na to ne daju odgovore. Oni govore nismo konkurentima, šta nisam konkurent? Moj duhan konkurenta na tržištu, najbolji na tržištu svjetskom, to ja živim s tim i znam ti. I sad su plasirali priču kao zaštitit će autohtonu sortu ravnjaka. Vrijeme, ali dobro. To je jedna od bitnih stavki za mene. Jeste, znači to je povoljan strateški, jedan od strateških. Jedan od strateških. Gospodine Ravić, vi? Pa ja mislim da je to izraditi mehanizme zaštite domaće proizvodnje, bar u vrijeme, u određenom vremenskom periodu kad se proizvodi ovdje, kad naš poljoprivredu proizvodi. Zatim možda rasteretiti određenih parafiskalnih nameta proizvođače, što bi sigurno olakšalo i što bi njima povećalo cijenu i konkurentnost na tržištu. I recimo Bosna i Hercegovina je jedna, ja mislim, ne znam od koliko zemalja, ima jednu stopu PDV-a, znači trebalo bi uvesti određene stope PDV-a na životne namirnice, znači da se one razlikuju, što bi isto doprinijelo ovom našem kraju. I pored toga, mislim da su neiskorištene potencijale u poljoprivredi, u turizmu i recimo možda u razvoju wellness turizma, i čak možda duhovnom turizmu,
što nije dovoljno razvijeno, a tu mislim da ima dovoljno prostora. Hvala lijepa, gospođa Lović. Pa evo ovako, ono što je po meni najvažnije jeste ta infrastruktura, koja kad imate infrastrukturu automatski više privlačite i stranih ljudi i naravno turizam. To je po meni jedna od ključnih segmenata koju, evo recimo iz naše županije, konkretno općina Ljubuški je tu pokazala u zadnjih par godina veliki i ogromni napredak. Znači mi imamo tih prirodnih bogatstava silu. Ja uvijek kažem da je to negdje tamo vani, da damo, da iznajmimo našu Hercegovinu na par mjeseci nekoj svjetskoj zemlji, za čas bi postala svjetska atrakcija po pitanju tih prirodnih bogatstava. Znači to je automatski, ali opet naravno to vlast treba znači poticati. Mi smo donijeli zakone, kao što smo kolega i Bukmir i ja već navodili u par navrata ranije, donesemo zakone, ali u praksi ti zakoni se ne provode. Znači druga stvar koja je jako važna jeste ovo parafiskalni namet. Ja sam isto tako par puta na sjednicama skupštine predlagala da se ukinu, jer postoje razni porezi, razni parafiskalni nameti koji malog gospodarstvenika koji tek kreće raditi, znači one sposobe, da tako kažem, moraš više platiti neki taksi nego što imaš uopće zarade u početku. To je isto procedura osnivanja poduzeća, procedura osnivanja obrta, poticanje obrta, to su sve neke stvari na kojima imamo vrlo malo, evo ja pričam sad o županijskom proračunu jer sam sama to predlagala, vrlo malo ili nimalo se u taj dio ulaže. Poljoprivreda, to sam navela i ranije, znači imamo ogromne potencijale, imamo vodu, imamo sustave za navodnjavanje i možemo, ja kažem, evo mi u Širokom ovdje imamo dole cijelo blato koje se nekada radilo, znači danas kad prošetamo tim blatom sve je prazno, znači poticati proizvodnju, dati ljudima, domaćinstvima, znači dati im uvjete, stvoriti uvjete, poticati, dati im poticaje da pokrenu neke stvari i ta samim tim to se sve vrati, uvijek se to kompenzira, jer kad vi ulažete u nešto s druge strane dobivate korist. Razvoj turizma, znači kad imate ljude koji dolaze, baš sam nedavno bila na jednoj edukaciji, sad ću malo mrvicu šire, koja iz Hrvatske gospodin koji nam je pokazao mogućnosti seoskog ruralnog turizma, znači gdje ljudi svana koji žive u nekom gradu od 2 milijuna i više ljudi, oni traže da vide koku, traže da vide domaću životinju, da nahrane, njima je to turizam, znači mi imamo ogromne potencijale, samo kažem trebamo ljude koji će otvoriti, a to rade ljudi, znači na vlasti daju, stvaraju uvjete i daju, rješavaju preduvjete da bi ljudi mogli napredovati. Potencijala ima puno, samo kažem, trebamo mijenjati postojeće političke strukture koje su na vlasti i onda možemo raditi promjene. Hvala lijepo. Sada isto pitanje. Ja bih se malo nastavio na kolegu Vladu i Ravića, ja sam sam u poljoprivredi, evo reći vam, ja čak malo drugačije, mislim da poljoprivreda ne može biti glavna u ovoj našoj županiji, a ovo što se tiče zaštite proizvodnje, to ne može županija, jer ja sam u tome pregovaram, govorio vijeću ministara i ministarstva vanjske trgovine, to mora država. Znači ima stvar koje ne može ova županija, da budemo realni, koje država i federacija trebaju odraditi. Bitna je infrastruktura, što je rekla Marija, bez toga nema ništa, evo autoput kroz Hrvatsku. U biti vi možete sad Ljubuški doći iz Njemačke, iz Nizozemske, da ste stalno na autoputu. Evo, malo pomalo, valjda ide, drv mrda, to valjda ćemo i ovo. Ja često idem u Sarajevo. Znate kad udete ono utačen, pod Ozence ste za sekund. A ovo gdje vam nema autoputa, to je katastrofa, pa vam čekaju oni šerifi sa onim kamerama, 40, ko će voziti auto 40, ja imam novo auto i vozit ću sad 40, kod da još mogu kola i konja nabrati najbolje. To vam govori o našoj državi. Mislim da poljoprivreda je dobra, evo Ljubuški dole mi, već se pomalo turizam, čak više po meni turizam, imamo idealne uvjete. Znači, meni brat došao dole, more blizu, imamo savjes kuće s bazenim se pravi, imamo trebižat, imamo kravicu, imamo vodo, imamo blidinje, imamo sve. Imamo sve. Znači, što se tiče poljoprivrede, možemo imati južne proizvode, možemo imati stočarstvo, znači imamo sve klimatske, imamo mi što je rekla, mi trebamo biti Švicarska, da imamo normalnu vlast, da smo normalan narod, mi smo trebali jedan od najrazvijenijih, ne bi trebali ići nigdje, ovdje bi trebali ljudi dolaziti. Znači, kod nas raditi. Nažalost je tako kako je, da nismo se te teme ni dotakli, odeše nam mladi, što se tiče Vlade poljoprivrede, ja radim poljoprivredu, moje djeca neće raditi, evo sad kažem otvoreno. Znači ne možemo se mi boriti s jednom Norveškom, Nizozemskom koja daje sve živo,
sve živo, pa i u njih poljoprivrednici stari. Mladi ljudi neće to da rade. Imamo mi i dobri primjer, imamo TT Kabel, imamo Violetu, imamo IT, imamo i ovdje IT sektor. Znači mlade ljude koji sad možete raditi sve iz Hercegovine, ne morate više živjeti u Londonu da bi radili taj posao. Sve se to može raditi, znači praviti uvjete ljudima, znači ne može samo naša županija. Grad, općina, županija, federacija, država, to mora biti uvezano sve. Ali ne možemo mi tu sad reći kriv nam Bakir Izetbegović. Naši su predstavnici i u federalnoj vladi i u državnoj vladi. Zna se ko, opet, evo vi ljudi koji nisu došli danas ovdje, da u biti oni su trebali pričati pa mi malo nastaviti na njih, ali evo, tako je kako je, nas četvero ovdje pričamo, ali ajde. One kojih nema, nećemo.